Idealna razina bi bila B1 ili B2 ili pak i ona viša razina. Koju razinu imaš možeš provjeriti na stranici www.cambridgeenglish.org i tamo ćeš pristupiti da li testiranju General English, općeg engleskog ili onog Business English dijela. Pa ćeš tu onda najbolje znati gdje si, jel? Mentorski grupni online tečaj English for Success je tečaj poslovnog engleskog jezika za zaposlenice i poduzetnice da one osjete samopouzdanje kada pričaju bolji engleski, naprosto žele napredovati više na svom radnom mjestu. To je tečaj u okviru kojega žene poučavam dvama važnim temama za njihov život, a to su njihov posao i novac. Žene uče engleski 4 mjeseca, 2 puta tjedno po 90 minuta, a obzirom da dosta njih griješi neprestano u komunikaciji, ona najviše šteka, to je najviše i mentalni blokada, straha i strama od pričanja, straha da će pogriješiti, da će se osramotiti, da će ispasti glupe. One moraju recimo održati predavanje na engleskom, ići na sastanke, izlagati. One se tu dosta zatvore jer znaju da ne govore engleski redovito iz tjedna u tjedan i radi toga vježbamo i konverzaciju dodatno 2 puta mjesečno po 60 minuta. I to onda nije više toliko ova poslovna konverzacija koju rješavamo kroz tjedan, nego vikendom radimo opći engleski, small talk sa poslovnim partnerima ili na nekakvoj večeri koja više nije toliko poslovna. Tu im fali isto i tema i fraza kako da uopće krenu u razgovor, kako da ga završe, da se ispričaju, da odu, da ovo, da ono. Jedan intenzivan, sveobuhvatan program za žene da napreduju na svom poslu i da budu bolje i sigurnije i samopouzdanije kada govore engleski.